autentičan, svoj, iskren, emotivan, uporan, sa ožiljcima zbog života kojeg živi, svog života u sredini koja nije ljubitelj drugačijeg od mase, strastveno zaljubljen u Sevdah, Boža Vrečo, večeras je gost Večernjeg studija. Poštovani gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Večernji studio. Boža Vrečo je večeras na nama. Božo, odmah na početku, idemo na ti. Moramo to naglasiti, oprostit će nam i gledateljice i gledatelji, ali ne mislim da bismo se dobro snašli da se persiramo obzirom na zaista veliku i dugu historiju poznanstva i drugarstva koja je iza nas. Jasno, jasno. I drago mi je što je tako. Veliki pozdrav svim vašim gledateljima. Jako mi je drago što si u stvari u večernjem terminu, jer mislim da će i tebi to puno, puno onako noviteta donijeti i da ćeš se... Još čini mi se saživjeti sa cijelom tom situacijom i scenom, ali hoću da kažem da jako sam rijetko i sve rijeđe u medijima i nekako poprilično biram kome ću doći, a tebi uvijek i rado, čak smo se malo čas i prisjetili toga. Kako je kroz cijeli ovaj posao i kroz sve ono što je vezano za pjevanje, koliko je bitno zapravo negdje sačuvati glas, posvetiti se maksimalno, profesionalno, negdje koncizno, ući u sve to i nikako ne protraćiti sve to. Koliko je bitno, Bože, i pored svega toga ostati čovjek? Sjetili smo se, evo ti si sada pomenuo, prvi put kada smo se upoznali, to je bilo kada sam ja radila na jednoj drugoj televiziji, došao si na snimanje sa Ružom i rekao da je to znak pažnje jer se prvi put upoznajemo i da mi se zahvali što sam te pozvala u emisiju. Ti si tada bio na početku karijere, to je bilo jako davno. I sada smo se toga sjetili i evo zaista kada sam dobila to odobrenje da radim jednu emisiju naveče u zaista elitnom terminu na televiziji kakva jeste N1 i poželjela sam da ti budeš prvi gost i to sam ti iskreno i rekla. Da, da. I zaista si vrlo iskreno i odgovorio, nema nikakvih problema, doći ću. Iako si naglasio da rijetko u posljednje vrijeme gostuješ u medijima. Nekako N1 zapravo je televizija, sad da ne bude da bilo kako glorificiram, ali ću zaista reći i s tim smo se i složili da nema puno medija, kvalitetnih medija koji mogu na pravi način prenijeti informaciju, a da to nije žutilo. Tako da negdje što se tiče N1 uvijek su bili uz mene. Dakle, kad su bili i padovi i usponi, kad je bilo i svakakvih situacija, negdje smo to jako, jako zajednički i jako... Ostali smo ljudi. Ostali smo, da. Ostali smo prijatelji krajnje i negdje smo to sinhronizirano dobro prenijeli javnosti. Jer taj javni život zapravo čini mi se da... Uopće nema intime, znaš. O tome sam čak pričao i sa mojim prijateljima kroz cijeli ovaj period korone i izolacije. Negdje apsolutno onog trenutka kada izađem iz stana, prepušten si svemu, dakle i pogledima i reakcijama. I nikada ne znaš što zapravo se krije iza tog ćoška. Međutim, ti to voliš. Ja to jako volim. To zaista treba naglasiti da ti to voliš i ne bi sigurna sam, ali zaista ne mislim da bi se mogao baviti nekom drugom profesijom koja nije javna, ovako javna. Pogotovo ovdje, znaš, negdje čini mi se da je ovo mač sa dvije oštrice, ali možda na neki vid sreće zapravo kod mene su se dešavale zaista čudne i čudesne stvari. Dakle, od prekrasnih suradnji do nekih suradnji koje nisu urodile plodom, ali koje su me naučile mnogo čemu i zapravo očeličile, negdje su me isklesale, negdje su me pripremile za sve neke naredne situacije da znam odgovoriti sa da ili ne i da se uopće ne upuštam u takve stvari. Negdje mi je sve to poprilično onako spremilo i čini mi se da sam sa cijelim tim procesom i odrastao. Tako da malo čas kad si rekla prvi naš susret iduće godine, to će biti 10 godina dakle, od moje karijere, proslavit ću taj dan na mamin rođendan 12. januara i negdje sve mi je to onako poprilično i emotivno i vrlo, vrlo dirljivo, vrlo krhko. Okružen sam divnim ljudima, zaista, prijateljima koji su ušli u moj život baš preko moje glazbe. I možda je to zaista i pravi način da neko uđe u tvoj život. Znaš, sve ljude koje upoznaš preko televizije, drugačije te negdje
prožmu drugačije te dožive, a opet kad te upoznaju i privatno vide da ta osoba zapravo nije različita od one koja se predstavlja javnosti. Rekla sam u uvodu da živiš život sa ožiljcima zbog načina na koji živiš u sredini koja ne odobrava ni nešto, ni nekog ko je drugačiji ili drugačije. I to je tako, to je fakt, to je činjenica koju ne treba osporavati. Kako se ti nosiš sa tim? Kako ostaješ ti? Ostaješ dosljedan sebi, ostaješ Božo vrečo, uprko se svemu što te okružuje. Pa vidi, nemaš izbora, znaš. Nemaš izbora zato što jednog trenutka kada bi pokleknuo i kada bih se prilagođavao, kada bih htio da promijenim sebe unatoč svega onoga što nas okružuje, izgubio bi sebe, a postao bi neko drugi i treći. A to nije cilj. Mm-hmm. Dakle, cilj je zaista istrajati u svom naumu, u svojoj ideji, imati neki svoj jasan cilj i ka tome stremiti. Tako da ja zapravo se nikada nisam promijenio po tom nekom psihološkoj formi. Dakle, uvijek je to ostalo vrlo onako smišljeno, poprilično javno. Sve što sam, o čemu sam razmišljao, ja sam javno i iznio. Tako da je to možda bilo možda je bila pogreška, ali na taj način su ljudi me možda i više i zavoljeli. Učiš li na greškama? Pa učim jako na greškama. Međutim, mislim, kao što ti malo čas i rekoh, divno je što i griješim javno. Što zapravo i ta pogreška se negdje postane javna tema i o njoj popričam zajedno i sa mojom publikom koja to na neki način vrlo jasno identificira sa samim sobom, sa svojim životima i negdje me na taj način možda utješi i ojača. I bude to jedna posebna prisnost. Vidjela si koliko zapravo ja imam prisan odnos sa mojom publikom. I ne samo na sceni, nego i kroz sve te portale, odnosno kroz sve varijante, medijske varijante tipa Instagrama, Facebooka i slično. Dakle, vidjela si kako oni pišu, na koji način oni pišu. I još uvijek mi je fascinantno da neko sjedne, znaš, spreman je poletiti i letiti nekoliko sati, rezervirati hotel, doći na koncert, donijeti neki dar, ispričati neku najdivniju svoju intimnu priču, podijeliti je sa tobom jer imaju povjerenja u tebe. I mislim da je to u stvari najveća kruna i najveća nagrada za nekog. Vidiš li oči onih koji su u publici? Jako. I šta vidiš u očima onih koji te slušaju? Koncert znaju tvoj trajati po 3 sata. Pa ono puno što je tu pogleda. Je, puno pogleda, puno ljubavi, puno neke iskrenosti. Znaš, mi živimo u svijetu koji je lažan, koji je onako dosta stegnut, dosta je dvoličan. A negdje u toj publici ja zapravo vidim ogoljene duše koje zaista dišu onako kako ja dišem na sceni. I ja to njima prenesem im taj dio moje energije i sa muzičarima. Okružio sam se divnim muzičarima sa kojima se zaista volim i privatno. Mm-hmm. I to je vrlo bitno, znaš. Ja sam kroz svoj život i kroz karijeru imao etape i sa ljudima sa kojima se nisam družio privatno, ali smo odrađivali posao, jeli, i imali smo koncerte koji su bili uspješni, ali je to sve onako jako stresno. Međutim, kada možeš da biraš i svoje muzičare i kada sa njima dijeliš i svoje neke intimne trenutke, onda je to zaista posebna priča. I to se osjeti i na sceni. To se stvarno osjeti. To se definitivno ne može sakriti. Kada već pominješ koncerte, nadamo se da je pandemija iza nas u fulu. Vaša profesija, kada kažem vaša, mislim u množini na muzičare, je kao i mnoge zaista tokom pandemije mnogo, mnogo, mnogo izgubila. Međutim, vraćaju se koncerti. Pa, drago mi je zaista, eto, vidjela si, jutro sam podijelio informaciju i divno je što je koncert, naprosto karte su odmah planule. Mislim da ono definitivno će biti rasprodan, ali oni će pustiti još jedan tok karata zato što tek su ljudi se zapravo informirali, a to je prvi moj put da dolazim u Zadar i crkvica je prekrasna, zaista onako nešto što povezuje mene i arheološki i arhivarski. Kroz Sevdah zajedno sa Karamazovim, mislim da je to zaista onako stvarno jedna idealan spoj i idealna prilika.
da predstavimo svoj novi album. Moj šesti album. Tako je. Za tih, eto kažem ti, iduće godine to će biti 10 godina, pa nekako puno sam toga uradio, znaš. Puno toga je urodilo plodom. I sad kad se osvrnem sve te saradnje i sa Halkom i sa Gramofonom, dakle kao producentima, pa snimanje u Pavarotiju u Mostaru, pa snimanje u Belgiji, pa snimanje evo dva već albuma sa Croatia Records. Dakle, zaista je to jedan šarolik kaleidoskop i emocija i ljubavi, požrtvovanja, povjerenja, prijateljstva, truda. Ne samo, jer nije bitan samo taj talenat, znaš, ti zaista moraš da daš 100% sebe da bi uspio u svemu tome. I negdje opet se vraćam na to kad si rekla vezano za sredinu, za okoliš koji onako zna da osudi, zna da te negdje prekori, zna da te negdje izvuče iz takta. Međutim, ono što je jako dole, bitno... Gurne dole, trebamo i to naglasiti. Kako? Gurne dole. Pa, znaš kako, u principu, meni je to uvijek... Motiv za dalje? Uvijek je to bio motiv za dalje. Negdje mi je pomoglo da ja vidim koliko sam jak, koje su moje granice. I onda sam uvijek uradio nešto preko tih granica. Znaš, negdje sam u stvari pregazio taj svoj limit i učinio sam i par koraka koji nisu bili tipični za mene. Dakle, negdje su me zaista ojačali, osnažili, prikazali možda i u drugačijem svjetlu, ali sam i dalje ostao vjerodostojan sebi i negdje na neki način vrlo dostojanstven. Jer nikad javno nisam nikoga pljuvao, ružno pričao o nekome, ma kakve situacije da su bile. Negdje sam to... podvodio pod takvu situaciju i pod takve okolnosti da su naprosto bile ishitrene reakcije i slično. Tako da ljudi znaju da ja nikada neću upotrijebiti grubu riječ, da ja nikada neću upotrijebiti ništa što bi me na bilo kakav način kompromitovalo. Negdje ja mislim da je to stvar i odgoja, negdje ja mislim da je to stvar onoga sa čim izađemo iz naše roditeljske kuće. Kao što i sama vidiš, moj odnos sa majkom je zaista idealan. Ajde da sada popričamo samo, fascinantan je tvoj odnos sa majkom i čestitam ti na tome i nadam se da je i primjer mnogima koliko se treba cijeniti i voljeti institucija majke i ta vaša emocija je... neopisiva. Ajde, neka tako. Pa jeste. Zaista je posebna i evo kao što vidiš i na slikama, nešto slika Tačno. Si ubacila. Ne znam koliko će se sad to sve prožeti. Znam da si imala onako sveobuhvatan rad na prikupljanju, ali otišle su jutros. Dakle, mama i sestra su se vratile doma. Uvijek je jako emotivno, uvijek je jako prisno. Nikada niti jedna tajna nije bila između nas. Dakle, uvijek je sve bilo potpuno iskreno. Nikada me nije osudila, nikada me nije prekorila na način da to nije bila mudra riječ koja će me osvijestiti, koja će me pripremiti na još možda neki jači udar, na još možda neki drugačiji atak kakav može da bude od javnosti. Mila. Mila. I zaista je onako kroz život bila i mila i jaka. Crnogorka onako stamena, nepokolebljiva, vrlo, vrlo stabilna u odluci. Dakle, baš onako svojički nas je odgojila i sav teret je ponijela na svojim plećima. Je li majka ta koja uz tebe je donosioc odluka ili si to ipak sam ili su tu još neki ljudi sa kojima razgovaraš, sa kojima o nekim stvarima odlučuješ? Pa vidi, imam par prijatelja koji su zaista prijatelji, ali pravi prijatelji kojima se mogu obratiti u bilo kojem periodu i bilo koje vrijeme. Uvijek su tu za mene kao i ja za njih.
Ali svi oni su opet kategorija za sebe i negdje su jako profilisani, različiti su. Dobre. I svako ima različit sud. Međutim, svaka od tih varijacija je jako plodonosna i povoljna za mene. Dakle, iznesu svoje mišljenje i ja ga onda negdje rekonstruišem. Koji su profesija? Ko su ljudi oko Bože? Pa, Bože vjeruje. Zapravo različitih profesija i ne moraju biti nužno vezani niti za umjetnost, niti za neko od mojih najboljih prijatelja je Đurđa Tedeski, bivši sudija i neko ko zaista svoji za zaista jednu posebnu damu koja me upoznala sa jednom posebnom vizurom mudrosti koja se može posjedovati. Toliko stila, toliko elegancije, toliko lijepe riječi, toliko učtivosti, pristojnosti, bontona koji danas je potpuno nipodaštavan i potpuno negdje na razini da ga uopće ni nema. Upoznati takve ljude kroz svoju glazbu negdje, zainteresirati ih zapravo kroz svoju glazbu i da uđu u vaš privatni život je zaista jedan blagoslov. Tako da sve su to ljudi koji na neki način uživaju, potpuno uživaju u svemu što radim, ali su u mom životu, ma što da se dešava, uvijek tu i uvijek uz mene. To je sjajno. Gledam fotografije, leti mi pogled, znam da te to što prije trebam upitati, a to su te transformacije koje imaš. Kako sa stilom odjevanja, evo ovdje si u prekrasnoj haljini, ovdje si u odijelu, frizurama, brada. Ali znaš kako, Alma, ja zapravo sam uvijek dječak. Ja sam zapravo uvijek dječak koji se voli jako igrati. Dobro, interesantno. Znaš, nisam očekivala. I zapravo sve ono što vidiš na sceni je jedno oslobođeno biće, predrasuda, oslobođeno biće svih kodeksa, ponašanja, čak i idejnih nekih formi. Znaš, negdje ja volim da budem potpuno u tom nekom stadiju leptira i da iz te lutke izađem i raširim svoja krila. Tako da mi je to onako uvijek i za mene samog nekada fascinantno koliko snage, koliko volje i hrabrost imam da bi sve to negdje ispoljio i prikazao. Međutim, uvijek je, ali zaista uvijek toliko iskreno, da ljudi ne mogu ništa da nađu lažno u tome da bi mogli povezati i reći ma to je fake, on to je odglumio, to je njegova uloga. Jer stvarno ja u tome uvijek pronalazim dio sebe. I dječaka, i ženu, i muškarca. I divno je što ja zapravo mogu da i svoj ljubavni zanos, neku svoju ljubavnu emociju ispoljim kroz te pjesme. I da se negdje, kao što si i rekla, u pogledima publike, negdje se zaljubim vjerovatno u nekoga, negdje se zaljubi neko u mene. Znaš, i divno je što u ta tri sata zapravo razmijenimo i tu jednu vrstu emocije, tu jednu vrstu čula i nema nikakve blokade između. Jesi sad zaljubljen? Ja sam uvijek zaljubljen. Ja sam uvijek zaljubljen, samo što negdje ću ti krajnje biti iskren i reći da u ovom poslu posvetiti se nekome i neko da se posveti vama i da vas onako svojički bodri, da je uvijek tu uz mene, jako je teško. Jako je teško. Ja negdje ne mogu reći da nisam voljen i ne mogu reći da ne volim, ali ipak je to jedna svojevrsna žrtva, možda čak i veća žrtva za onoga drugoga nego za mene, jer se uvijek negdje mora prilagoditi putovanjima. I sama znaš, moja prošla godina, pa bilo je blizu 40 koncerata u godini, sa kontinenta na kontinent, iz grada u grad. Dakle, kad se vratim u Sarajevo, budem tu svega 3-4 dana, dovoljno da se prepakujem i da nastavim put. Tako da, neko ko vas ne voli, ali zaista ludo da vas, mora vas ludo voljeti. Tako da čini mi se da možda čak ima i neke lucidnosti u tom mome nastupu. Znaš, niko ne može da bude potpuno slobodan, a da nema tu neku djetinju luckastost i da potpuno se onako ogoli i da ljudi zaista onako to doživljavaju katarzično, kao što i sama vidiš na tim koncertima. To je toliko emocije, toliko energije,
To je jedan neshvatljiv naboj ljubavi koji ja nisam osjetio drugdje. Ne mogu reći da je to svojstveno samo za mene. Ima jako puno umjetnika koji to rade na izvrstan način. Ali na Balkanu ne mogu puno takvih osoba izdvojiti. Vokalno ima jako, jako divnih muzičara, pjevača, ali vizualno uvijek nešto fali. I možda je čak to moje stremljenje bilo, da uvijek budem iznad vremena, izvan vremena, izvan svih okolnosti i da negdje zapravo dam i više od onoga što ja mogu i da namaštam. Da nije scene, kako bi onda to ostavio u amanet iza sebe? Pa vidi, s obzirom da sam ja arheolog, vidi, vjerovatno bi bio, evo možda bi to bilo izdanje ovako slično nekom današnjem, dakle jedan zgodan profa. Međutim... A ja sam zgodan danas, ja sam rekla prvi put kad sam to vidjela. Ali vidi, a oboje smo kao sa alergijama, ali smo dobri, dobri, popravili su nas. Stvar je toga da bih uvijek negdje se bavio nekom vrstom umjetnosti. Dakle, ili bi to bilo slikanje ili dizajn. Dobro, slikanje je već tu. Slikanje je već tu, ali je ipak je samo ogranak. Znaš, ne mogu se posvetiti svemu tome onako kako se posvećuje muzici. Zaista je muzika ono na pijedestalu i sve je podređeno tome. Ali imao sam i kroz prošlu godinu par projekata koji su bili razrađeni i čak preneseni na ovu. Međutim, zbog svega što se desilo nismo mogli nastaviti. Ali ono, vrlo sam entuzijastičan po tom pitanju, tako da će se to zaista desiti. To je suradnja sa italijanskim arheolozima koji su pročitali jedan moj naučni rad i zainteresirali se za potpuno novi projekat i htjeli su me unutra. I onda sam ja njima pristao, međutim pristao sam bez da pogledam uopšte moj plan putovanja, koncerata i svega ostalog, gdje su oni zaista onako krajnje prijateljski svo to vrijeme ustupili, negdje prepustili da ja pronađem period kada sam najslobodniji, da dođem mjesec dana i da budemo zajedno na Kritu. I to se trebalo desiti, međutim, evo, kao što rekao, pomjerilo se, ali nekako ulazimo, čini mi se, u period koji se onako raščišćava i oslobađa. Tako da mislim da ćemo od jeseni mi profunkcionisati, ako ne 100%, bar 50% onoga na što smo navikli. Što sam te to pitala? Šta bi želio da bude tvoj pečat? Po čemu da te ljudi pamte? Da kažu, Božo Vrečo, šta? Što bi želio da ostaviš iza sebe? Pa zapravo meni je bitno da to ostane glas, da to ostane pjesma, da to ostane puno tog kantautorskog, puno autorskog rada, jer negdje i sama znaš od Lejlije pa na ovamo puno pjesama sam napisao, puno kompozicija, puno toga će se još i dalje razraditi, puno novih suradnji. I divno je što zapravo mogu da kažem da su to ono dva zaista uspješna i krajnje najprodavanija albuma koji su krajnje autorski. Dakle, potpuno autorski sa nekih 18 kompozicija na Meleku, suradnje sa Vasilom Hadžimanovim, Miroslavom Tadićem, Eslam Elšarijem, Marijom Batkovićem, Marko Luis i da ne nabrajam. Dakle, zaista plejada izvrsnih muzičara pred kojima i od kojih sam uvijek sam učio, dovoljno učio, ali uvijek sam imao i jednu zadršku hoću li ja to moći na pravi način ispuniti očekivanja i zaista jesam. Negdje. Zašto? Jesi siguran inače u sebe? Jesam, dobro? Jesam, ali nekako bitne su mi bile te suradnje. Bitno mi je bilo to prijateljstvo kao što je sada i sa Karamazovim. Neobično je snimanje proteklo, znaš. Zapravo smo bili nekih 3 ili 4 dana u studiju, radili smo svaki dan po ajmo reći 2 ili 3 pjesme. Ali ja sam čovjek koji se i tokom snimanja oslobađa nota i bilo kakvog praćenja. Dakle, poprilično je to onako
improvizacija na koju se navikneš, koja se provježba, ali nije ništa onako striktno i jasno raspisano. Osjećaš trenutak. Da, međutim sa Karamazovim, dakle, sve je bilo jer su to bili vrlo, vrlo, vrlo ozbiljni aranžmani, što ćete i čuti vrlo uskoro. Nadam se za neki mjesec dana da će izaći album Lakrime, Suze. I divno je što sam mogao i tu da odgovorim na pravi način i da zapravo kroz apsolutni sluh poslušam svaku notu koju on odsvira da bih mogao odgovoriti na pravi način, jer ja ne čitam note. Tako da ta jedna spremnost, ta jedna fokusiranost, ta jedan principijelnost ka tom poslu i toj vrsti umjetnosti je za mene zaista onako nešto najvrijednije i uvijek, uvijek posvećujem punu pažnju. Znaš kako, kad nekog pitaju tvog profila, imaš li najdražu pjesmu, često mi se zna odgovoriti ti, pa to je pitanje isto kao koje dijete više voliš. Međutim, imaš li najdražu pjesmu, ali iskreno. Ja znam da su sve drage, pogotovo one koje se napišu, ali koju nekako onako izvodiš sa posebnim guštom? Pa ima ih puno, znaš, jer kao što si vidjela prikupljajući materijal, poprilično se zabavila oko svega toga. Da, ja sam tako ambiciozna kad sam se pripremala, rekla sad ću ja to sve da pripremim, ali uspjela sam nekih 90%, otprilike, hajde neka bude. Koli noćas miluje ti kosu, kolina ti mu s nama ti baje, a znam ja ti doći neću, dok sve svoje grijehe ne okaje. Ko te budi među oči ljubi, ko ti zoru doziva da rudi, a znam ja ti doći neću. Davno za me rekli su da ludi. Mislim da će ta pjesma zapravo vidi Alma. Da možda nikad ništa ne napišem više. A sigurno će nastati još puno, puno, puno divnih pjesama. Ali Koli noćas miluje ti kosu, ja mislim da je to definitivno nešto što je označilo moju karijeru za svagda. I mislim da će ta pjesma postati ono evergreen i da će ostati. I posle 100 godina da će neko iskopati i pronaći tu pjesmu i uraditi od nje nešto. Dakle, u to sam, ali zaista siguran. I eto, ako mogu da budem ponosan na nešto, onda sam ponosan zaista na takve stvari. Obaraš. Mogu li ti samo to reći? Sreća, pa sjedimo, idemo na kratku pauzu da se ja malo da zovem, pa smo onda nazad u studiju. Kratka pauza, ne mijenjajte kanal, ostanite i dalje uz N1. Božo Vrečo je gost večernjeg studija. Brzo smo nazad. Dobrodošla nazad, gledate večernji studio. Božo Vrečo je večeras sa nama. Došla sam sebi, moram priznati. Došla sam sebi. Što bi rekli naši, dozvala se. Dozvala sam se. Trebalo mi je vremena. Onako, još pogotovo blizu si, imaš ti to u sebi, nosiš i odgovornost je velika na tebi, moram ti priznati. Znaš, ima sigurno puno onih koji će reći, kada je mogao Božo u jednoj Bosni i Hercegovini biti Božo Vrečo, što ne bi i ja. Je li dobivaš možda, pošto si rekao da poprilično kontaktiraš na društvenim mrežama sa svojim fanovima, je li dobivaš i takve poruke? Jako puno, jako puno. Čak i od ljudi koji su otišli vani, koji žive potpuno drugačiji život, dosta slobodniji, radikalniji, ali uvijek komplimentiraju na način kako se ja dobro nosim sa time. Ali znaš što ću ti reći, Alma? Zapravo divno je što
I sa svom tom različitošću, ako je mogu tako kategorizirati, iako ja smatram da smo mi svi negdje dualni i da zapravo nosimo i mušku i žensku energiju u sebi. I negdje ispoljavamo i kroz umjetnost i kroz voditeljski rad, kroz sve negdje se to poprilično osjeti i situaciju u situaciju. Međutim, divno je kada sretneš ljude i na pijaci i na ulici i ljudi ti prilaze i podijele onako zaista neke lijepe impresije sa tobom i to mi negdje daje nadu. To mi negdje daje nadu da imamo i dovoljno ljudi koji razmišljaju i pozitivno i drugačije i svjesno i savjesno. Dakle, nismo okruženi samo glupacima, nismo okruženi samo fanatizmom, primitivizmom i konzervama. Dakle, jako, jako, jako divnih ljudi i možda je to i uvertira za neko tvoje naredno pitanje zašto sam ja još uvijek tu na tom tlu. Zapravo, negdje ja ovaj prostor uvijek posmatram arheološki. Uvijek se vezujem za taj prostor i starine. Uvijek se vezujem za prošlost ovog prostora. I bavim se i takvom vrstom muzike. Na kraju krajeva spajam istok i zapad. Spajam sve te negdje elemente, kulturološke elemente koji su jako sinhronizirani. Kroz Sefarde, kroz Islam, kroz Bizantiju, pravoslavlje, kroz katoličanstvo. Dakle, sve kad se to negdje objedini, dobijaš sevdah. Sevdah kao stanje, sevdah kao katarzu. Sve ono što ja zapravo danas reprezentiram na sceni. Jer sevdah niti jednog trenutka nije bio forma koja ima bilo kakve barijere i bilo kakve granice. Dakle, sevdah nikad nije bila čak ni tvorevina gdje bi muškarac pjevao samo muške pjesme. Dakle, ta dualnost koju sevdah posjeduje je nešto što ga čini posebnim i karakteriše. I neki dan sam se onako raspjevan u svom stanu, čisteći sve i svašta. Sjetio sam se Beke i Ljuce koji su to izvrsno činili u tom jednom poprilično skučenom prostoru u toj jednoj kafanici, ali na jedan tako dostojanstven način gdje su se doticali upravo tog jedne simbioze muško-ženskih odnosa, čak i odnosa između dva muškarca i dvije žene kroz pjesme, kroz sevdah imate zaista širok spektar ljubavi i možda je to ono što je mene spojilo sa svime time. Šta za tebe vjera? Ljubav. Dobro. Ljubav. Presudno je da ima u svakom segmentu da ima ljubav. Čak što više ja smatram da je Bog ljubav i da ako nije ljubav, onda ne može ništa drugo biti. Jer sve drugo što donosi bilo kakvu granicu, bilo kakvu zabranu, nema ljubav u sebi. Ono ima osudu, a osuda rađa mržnju. Osuda rađa atak, osuda rađa ružnu riječ. I to ne može da bude onda čista vjera. Čista vjera i neko ko vjeruje na taj način, on voli svako ljudsko biće. I ni u jednom biću ne pronalazi nešto ružno. Čak što više, ja sam negdje kroz moju porodicu jako puno pravoslavlja, dakle jako puno zamonašenih rođaka, sa majčine strane. Dakle, puno tih manastira sam obišao i nekako sam se i saživio sa tim životom i sa tim asketizmom. A sa druge strane, živeći u Sarajevu, poprilično sam poprimio i taj asketizam od islama. Tako da kroz taj ezan sam upijao zapravo sve ono jako lijepo i zapravo cijeli taj poziv na molitvu je meni negdje bio prožet kroz moju pjesmu i stvaranje. Tako da nikada, niti u jednom trenutku, to nije bilo nešto što bi moglo da naruši taj jedan savršeni sklad i harmoniju koju ja kao vjernik, čisti vjernik, osjećam. Isto tako i kroz judaizam, dakle, prožimao sam određene elemente koji su mi prijali i negdje su se očitavali u stvari kroz sve moje tetovaže. I sve moje tetovaže su zapravo jedna bilješka vremena, bilješka, historijska bilješka naših naroda, svega onoga što su ostavili za sebe nama u amanet. I
samo slijepac može zapravo da to protumači na jedan pogrešan način. Takav je slučaj i sa mojim pjesmama. Dakle, od pjesama kao što su Aladža, koja je posvećena zapravo prekrasnoj Aladža džamiji i snimljena kroz taj spot, kroz prirodu, jer sam negdje htio da napravim simbiozu te prirode i da kažem da Bog ne stanuje u crkvama, katedralama i džamijama i da je Božja kuća zapravo u našim srcima i svuda oko nas. I vodiš računa o tome kada su konkretno spotovi ili video materijali u pitanju da ili je to gluma neka na nekom savršenom nivou, kao da su u pitanju neka potpuno savršeno razrađena scenarija, ili da je u pitanju priroda, i to priroda na koju rijetko ko zagazi nogom, ako tako možemo reći. Evo, super si se nadovezala na to kad smo snimali Aladžu. Zapravo, ja sam bio u... to su dakle platforme, hajmo reći, visoke platforme. I cijeli taj dio oko Maglića, Zelengore, mi smo prepješačili. Oni su se napatili u gojzericama i u ovim flip-flops papučama. Ja sam u tome kao koza, dakle, skakuta okolo. Međutim, mene je planina negdje odgojila. Moj deda sa mamine strane je cijeli život proveo na planini i zapravo sam negdje odrastao okružen tim kršom. I negdje možda taj kamen me... Možda me je taj kamen i ojačao i negdje isklesao na pravi način, a opet sam učinio kroz svoju pjesmu da i taj kamen progovori i kaže nešto bitno. Tetovaže, kada si ih već pomenuo. Evo ti nove. Upravo hoću da te pitam. U stvari sam prvo primijetila lak, ako onako smijem reagovati. Međutim, da vidim. Šta je sada ovo? Ajde da mi pokažeš. Ne znam, nisam ti pokvario snimanje. Nisi, sad ćemo zamoliti nekoga. Ko će ti? Noćeš ti. Evo, sad ću to. Evo ovako. Pričaj. Zapravo, na prstima, kao što i sama vidiš, imena su Anđela. Dobro. I po vjerovanju smatra se Hamajlijom, ako imaš 8 ispisanih Anđela, negdje čak da nosiš i kao zapis ili kao pravu Hamajliju ispisanu na nekoj koži i slično, da te to štiti od svih zala. Međutim, meni je, kako ja oslikavam i sve to, da ne bih izgubio, jer ja bi to negdje izgubio. Meni bi to negdje na koncertu ispalo. Ja to onda oslikavam na svom tijelu i to su dakle anđeli, anđeli čuvari. Međutim, ovo je Vinčansko pismo, jedno od najstarijih na svijetu. I s obzirom da ja radim jednu studiju o Vinčanskom pismu, onda sam, konsultirajući se sa kolegama iz Italije i Srbije, došao sam do te spoznaje ili poluspoznaje, koja je još uvijek onako obavijena mistikom dosta toga je zapravo nerazjašnjeno i enigma je. Ali napravio sam zapravo, odnosno ispisao sam poemu koja će biti u mojoj novoj knjizi, koja se onako poprilično tiče mog života, mojih razmišljanja, mojih stremljenja, svega onoga što smo se djelimično dotakli malo kroz svoju emisiju i ovaj divni razgovor, ali onako vrlo, vrlo šire, sveobuhvatnije, stimulirajuće na više načina i na više nivoa. Dakle, onako će jako, jako, jako konstruktivno djelovati na sve one koji budu čitali i bit će nekako logičan nastavak knjige koja je izašla i koja je zaista onako dospjela i ušla u srca svih onih koji su je čitali, a koja je bila posvećena moje mami, mojoj dragoj Miloj. Šta sam htio još reći? Da, divno je što sam mogao sve te simbole da negdje na neki način povežem. Ima ih jako puno i sjajna je stvar što u stvari izučavajući sve to sam spoznao jedan potpuno novi pristup, jedno potpuno novo pismo, s obzirom da je meni i Bosančica i Glagoljica su mi znane i da evo otkriću ti jednu pojedinost kada je moj odnos sa mojim prijateljima. Divno mi je što mogu nekada da napišem im nešto na potpuno nečitljivom pismu. Dobro. I da ga još uvijek koristim, znaš. Da ga koristim i da oni mogu dobiti i prevod toga i da to negdje sačuvaju. Da pokažu svojoj djeci i da kažu da zaista iz ove zemlje uvijek nešto vrijedno.
Apsolutno. I to treba ponavljati svakom prilikom. Ispravi me ako griješim, ali sve su tetovaže u jednoj boji. Da, uvijek su crne. Nemaš boja, uvijek su crne. Uvijek su crne. Uvijek su crne. Pa možda sam ja taj tip zapravo. Dobro. Znaš, obično ima jako puno kategorija zapravo i vrsta tetovaža. Međutim, kod mene su uvijek te neke pomalo spiritualne, mistične, one koje govore o legendama, one koje su zaštitničke, one koje su tradicionalne, one koje su obredne, one koje su zavjetne i one koje su svadbene. Svadbene? Da, pa ovo su zapravo žene radile na krajnjem sjeveru naše zemlje. Dakle, hajmo reći da je to bilo pod utjecajem katoličanstva, gdje bi one bile na neki način neprihvatljive od strane Osmanske imperije, ne bi ih odvodili u roblje. Konkretno te djevojke, tako da bi one bile sačuvane sa tim križevima i sa tim grančicama koje bi imale oslikane na grudima, na podlaktici i na šakama. Međutim, ja sam uvijek birao one koji su najrijeđe, one u kojima sam ja mogao utisnuti djeličak i moje duše i moje neke vizure, tako da sam ja uvijek radio nešto što ne možete pronaći u udžbenicima kao takvo. To su vilino kolo i Janine grane. Janine grane, tetovaža koja mi je možda posebno draga zato što je Jana uspjela da nacrta u pepelu taj znak i krenula je da to istetovira jer su to žene sve bockale same, miješajući čađ, smolu, čak i pljuvačku. I onda bi to tako bockajući ostajalo ispod kože i na taj način bi se šarale. Međutim, ona to nije uspjela, ostao je taj znak u pepelu, a odveli su je u roblje. Međutim, svi ti u tom kraju, u tom selu, koji su pronašli taj znak, uzeli su to kao u amanet da prenesu na dalja pokoljenja i da negdje se zapravo sve djevojke koje ulaze u brak na neki način označe i da nastave taj slijed. Dalje. Koliko imaš tetovaža? Jako puno, vjeruju da mislim, ne mogu čak niti da ih prebrojim zato što su kod mene ciklusi. Znaš, ovo je meni sve jedna tetovaža. Dobro, razumjela sam. Sve se vežu, ali pa ima ih jako puno. Pa sigurno negdje oko 50-ak ako bi to uzeli kao cikluse. A ako bi uzeli pojedinačno, dakle, to je ono baš onako suluda cifra. I ne zaustavljam se zapravo, ja negdje sam osmislio da moje tijelo, sem lica, bude svo oslikano, ali na način da ono zaista priča priču i da i onog trenutka kada vidite obnaženo, naravno, do pasa, kada vidite to obnaženo tijelo, u njemu vidite umjetnost. Sve je umjetnost? Sve je umjetnost. Nakit. Sofići. Najčešće sofići, evo prilike, ali zaista ovo nije plaćena reklama. Dobro, provjerit ćemo poslije. Nije plaćena reklama, ali njihov nakit od početka, od kad smo se... Je li to ta neka veza onda sa tradicijom, sa što jeste Bosna i Hercegovina? Što želi da se pokaže u stvari ono što si rekao, da ima ovdje itekako onoga što vrijedi i da to trebamo čuvati, paziti, maziti i govoriti o tome. Pa vidi, ne mogu ja čak ni reći da mi to ne radimo. Znaš, ja izučavajući, ja sam neko ko voli užasno sir. Volim dakle sve vrste. Koji sir? Mladi? Vrste. Travnički? Pa vidi, kozi. Krajnje kozi. Ali francuske kozije sireve i gdje god otputujem, to je za mene slastica. Međutim, izučavajući te strane i skupe sireve, s teme na temu, ali došli smo do toga da mi zapravo imamo isto tako kvalitetne proizvode. Znaš, od vlašičkog do travničkog do, ne znam, do trapista. Suho meso? Ne. Ništa, samo sir. Samo sir. Međutim, super mi je ta priča i nekako čak nije ni nelogična poveznica preko tog trapista do samostana, do zapisa u samostanu, do nekih mojih novih pjesama. Sve je zapravo jedan ciklus koji veže jedan za drugim. I to je neraskidiva veza. To je zaista neraskidiva karika koja mene onako
drži uvijek budnim, drži uvijek inspirisanim dovoljno. Da sa ovih prostora ne moram nikada otići, ja sam uvijek nadahnut, uvijek inspirisan i uvijek ispunjen ljubavlju ljudi koji tu žive. Odgovorio si zašto si tu, ali mi nisi rekao, sad namjerno ili slučajno, jesi li ikad poželio da odeš iz BiH i živiš negdje drugo? Pa vidi, ja zapravo i živim svugdje. Dobro, ali je baza ovdje. Ovdje je baza, ovdje je baza. Ovo je dom. Ovdje je dom. Međutim, znaš kako, ja kad odem i u Beograd, s obzirom da je to grad u kome sam živio, studirao, volio, jako puno volio, možda sam u Beogradu najčešće bio zaljubljen. I sada kada odem u Beograd i kada se zadržim duže, to je moj dom. Isto je tako i sa Zagrebom, s obzirom da je tamo moja izdavačka kuća, jako puno prijatelja. Dakle, to je negdje jedna simbioza koja možda ni ne treba da ima raskidivost, koja se negdje jako dobro nadopunjuje, jako dobro usklađuje. Sarajevo kao grad koji sam uvijek volio i koji ću uvijek voljeti. Ove ljude, kakvi god da jesmo, nekad smo i bandoglavi, nekad smo i tvrdoglavi, nekad smo previše gordi, previše tvrdi u nekim svojim uvjerenjima, ali negdje sam se kroz ovih 10 godina uvjerio da se puno ljudi promijenilo mišljenje po pitanju mene. Dakle, i neki koji su imali skeptičnost, neki koji su imali predrasude, čini mi se da ih je moj slobodan život, odnosno život takav kakav jeste, takav kako ga ja osjećam, čini mi se da ih je promijenio i negdje rekao pa on je takav i naprosto... Ako ih ne možeš pobijediti, pridružim se. Pa vidi, možda su se čak i meni negdje pridružili u toj jednoj ideji slobode, znaš. I to je divno, jer negdje se ta sloboda naslonila kasnije imala refleksiju i na njihovu djecu i na okruženje. Tako da sve je negdje zapravo jedna pozitivna priča. Može li još jedan refren? Mhm, ali čuj ovo. Molila se žuta dunja toj lijepoj džulhalimi. Džulhalima, dođi bona, rodne grane oberi mi. Džulhalima, dođi bona, rodne grane oberi mi. Neću, neću da Bog da se sva od roda salomila. Što si meni sa granama malen sokak zaklonila. Zašto baš ta? Ne znam. Zašto? Eto vidi, dobra je pjesma možda i za kraj emisije. Divno je što nekada ne vidimo sve potpuno jasno. Nekada uvijek imamo u svom pogledu i tu jednu grančicu, jednu maglinu, nečiju ruku, neku barijeru i do nas je sami hoćemo li je skloniti i progledati. Tako da u mom slučaju, kao što ti je rekao maločas, jako puno ljudi je sklonilo tu granu i pogledalo me u lice i vidjelo zapravo ko sam ja i na koji način osjećam, živim i funkcionišem. Tako da je to možda jedna divna, divna poenta i nešto što bi mogli poručiti svima koji ovo gledaju. Da zapravo uvijek gledaju čovjeka u njegovo srce. Da li je to možda i recept? Ajde evo da završimo sa tim, taj osmijeh koji imaš pa gotovo uvijek. Svakodnevno. Pozitivno razmišljanje, ne mrziš, to se zaista vidi, nema mržnje trunke u tebi. Je li to nešto što bi moglo da bude dobar recept za jedan sretan život? Pa jeste. Mislim da zapravo svi koji imaju... Tražiš li uvijek dobro u ljudima, bez obzira na sve? Ja uvijek tražim dobro u ljudima.
I mislim da to dobro uvijek postoji u ljudima. Samo što mi živimo i u takvom vremenu, sva što smo preživjeli i sve nas je to negdje poprilično izludilo, napatilo i još uvijek nekako jako mukotrpno se nosimo sa svim promjenama koje nam se nameću. Ali hoću reći da onaj ko u sebi ima mržnju ima i dobro. Samo treba to negdje da se harmonizira, da se negdje odvaže, da se negdje čak i ta osoba sama izbori sa time. I da negdje se zapravo prepusti toj dobroti. Možda čak i kroz moj primjer, kroz primjer jako puno ljudi iz različitih branši, treba uvijek vjerovati u dobro. Negdje djelovati kroz dobro, vjerovati u dobro i dobro će se i vratiti. Ja mislim da zapravo sve ono što činimo kao dobro, negdje univerzum i tekako uzima pod svoje i višestruko vam vraća. U mom životu bilo je dakle raznoraznih situacija, ali svake sam povukao, izvukao jako, jako dobru pouku i nešto što me je osvijestilo, nešto što me je ojačalo. Isto to se prenijelo na sve one koji su me pratili, koji me prate sve ove godine. Tako da ja nekako ne vjerujem u mržnju. Ja nekako vjerujem da zapravo ne moramo iznijeti svoje mišljenje, ali možemo na kraju krajeva ostati bar dosljedni toga da ne kažemo sve. Bože, hvala ti. Hvala tebi. Što si bio gost. Moje srce je Pandora i samo tebi se otvara. Ti nemaš ključe, tebe srce vuče. Obara, vjerujte mi. Ljubim te. Hvala još jednom. Hvala puno. Božo Vrećo bio je gost večernjeg studija. Ne mijenjajte kanal, ostanite dalje uz program N1 televizije. Na pravom ste mjestu.